Odlukom cara i kranja Leopolda I. Habsburškog, hrvatski velikaši Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan smaknuti su u Bečkom Novom mjestu na današnji dan 30. travnja 1671. godine. Upravo se nalazimo na mjestu gdje su prije 249 godina pogubljeni, kako i na ploči, lijepo piše, hrvatski velikani Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan. Ovdje su tri spomen ploče, jedna je na latinskom, druga na njemačkom i treća na hrvatskom jeziku. Obojica su osuđena zbog veleizdaje i pozivanja na ustanak protiv vladara, te im je bila određena kazna odsjecanja glave i ruke. Leopold je naknadno uvažio njihove molbe i pomilovao ih od odsjecanja ruku, a glave su im odsječene mačem, pošto su bili plemići. Ovim tragičnim krajem okončala je pobuna hrvatskih i jugarskih velikaša protiv Habsburgovaca, koja je ostala poznata pod nazivom Urota Zrinski-Frankopana. Pobuna je trajala od 1664. a nastala je zbog nastojanja Bečkog dvora da Hrvatskoj i Jugarskoj nametne centralizam i apsolutizam kakvim se već upravljalo u austrijskim nasljednim zemljama i Češkoj. Nalazimo se na gradskom groblju u Bečkom Novom mjestu, 60 km južnije od Beča. Ovdje su na današnji dan, kako i na ploči stoji, 30. travnja 1671. godine sahranjeni Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan. 1907. godine družba braća Hrvatskog zmaja pronašla je njihove posmrtne ostatke i 1919. godine prenijela je ih u Zagreb, u Zagrebačku katedralu, gdje se i danas iza glavnog oltara oni nalaze. Da bi se efikasnije oduprli dvoru, ugarski velikaši se udružuju s hrvatskim i traže oslobođenje dijelova teritorija od Osmanlija, smatrajući da će ponovno ujedinjenje zemalja krune Svetog Stjepana biti najbolja obrana od centralističkih težnji Habsburgovaca. Nakon niza preokreta te pokušavanja povezivanja s Francuskom i Venecijom, urotnici naposljetku čine očajnički pokušaj dogovora sa sultanom Mehmedom IV., ali izdajom iz vlastitih redova, sve se doznaje na dvoru i urota je otkrivena. Spomenik u samom središtu Wiedenneustadta, Bečkog Novog mjesta, koji je podignut 2019. godine, rad akademskog kipara Mihaela Štebiha, je doista prisutnost velika Hrvatska na austrijskom prostoru. Ovdje bista, kako i na natpisu piše, u spomen Petru Zrinskome i Franu Krstu Frankopanu, koje je dala podići Zrinska garda iz Čakovca. Nakon što su uvidjeli besmislenost daljnjeg djelovanja, Zrinski i Frankopan traže pomirenje i milost cara, te se u travnju 1670. dobrovoljno predaju u Beču. Kako se pokazalo, milost nisu dobili. Obojica su pogubljena. Neuspjeh urote označio je i kraj starih velikaških obitelji Zrinskih i Frankopana. Svake se godine upravo na današnji dan održavaju prigodne manifestacije u tu spomen. Dakako, ova situacija oko koronavirusa onemogućila je da danas u ovome gradskom parku vidimo mnogobrojne Hrvate koji bi se okupili i dali još jednom važnu, dužnu počast ovoj dvojici hrvatskih velikana. Međutim, ostaje ovaj spomen, ali ostaje onaj njihov temeljni naputak kao koji su nam dali, a to je, kako u podnožju spomenika kaže, navik živi tko zgine pošteno.